Idemo vidjeti kako se strast pretvara u posao na primjeru Brzogarzije. Dakle, kako jedan kreativni motor kaosa može uvjeriti firme u svoju vrijednost? To je pravo pitanje. Ključ je, čini se, u poznavanju dva jezika. Sirove strasti i onog profesionalnog. A sve kreće odavde. Sirova, nefiltrirana energija jednog kreativnog motora kaosa. Imamo 2 kanala, hrpu videa, skroz različite teme, puno kreativnosti, ali da, i potencijalni kaos. Sad, nekom rekruteru ovo može djelovati nestabilno. Rješenje. Jedan sloj za prevođenje. I tu se sirova istina prevodi u, recimo, jezik plaće. Preživljavanje postaje brzi prototipovi. Takav prijevod totalno mijenja priču. Umjesto nestabilnosti sad se čuje učinkovitost i prihod. Ali čekajte, zašto bi itko povjerovao u ovo? Fali ona ključna karika, veza sa stvarnošću. I evo je, ključ je u CV-u prije ovoga, znači QA i podrška. To je temelj. Radilo se s klijentima kao što su Rolls-Royce i Porsche. To daje strukturu i ozbiljnost. A što je uopće QA, osiguranje kvalitete? Pa, to je sustavna provjera zadovoljava li proizvod sve zahtjeve. I tu je ta ogromna razlika u percepciji. Jedan kaže ovo je super, drugi piše detaljan izvještaj. Spojimo to dvoje i dobijemo hibridnog profesionalca. Znači spoj stabilnosti i čiste inovacije. Rezultat? Savršena kombinacija, iskustvo u QA managementu i poznavanje najnovijih AI trendova. Taj novi identitet nije samo za CV, on zapravo pokreće cijeli jedan poslovni ekosustav. I to donosi konkretan novac iz 5 različitih izvora, od streaminga pa do custom AI rješenja. I da bude jasno, ovo nije gubitak autentičnosti. To je jednostavno strateški alat za održivu karijeru. Sve nas to dovodi do ključnog pitanja. Koja istina u nečijoj priči čeka na svoj prijevod?